Lijep pozdrav svima. Ja sam Marijetka Novak iz Slovenije i vodit ću vas kroz meditaciju čišćenja čakri s arhanđelima. Meditacija je u potpunosti kanalizirana i zbog prenosa energije nismo tražili osobu koja bi govorila besprekorno hrvatski. Preporučujem da prakticirate ovu meditaciju jednom dnevno, najbolje ujutro. Možete isto i na večer ili bilo kada tijekom dana. Važno je da se na početku i na kraju meditacije uzemljite. Ako ne znate gdje se nalazi pojedina čakra, molim pogledajte unutarnju stranu ovitka CD-a gdje su na slici označeni položaj pojedinih čakri. Meditacija. Udobno se namjestimo i usmjerimo pozornost na disanje. Dišemo sa svojim normalnim dahom i sve vrijeme ne mijenjamo disanja. Vodit ću vas kroz opuštanje tijela od vrhe glave do stopala. Na svaki dio tijela koji ću spomenuti samo lagano usmjerimo svoju pažnju. I dok ne spomenem drugi dio tijela, imamo sve vrijeme pozornost na istom dijelu tijela. Ako osjetite bilo kakve napetosti, pokušajte se proširiti u tom osjećaju i kada se dovoljno proširite, ta će napetost nestati.